čisto da razbijemo mit, da držim HDZ-u se dan. Da, okej, dakle, pitanje desni populistički pokreti jačaju, kako ćete se vi postaviti kao predsjednik prema toj činjenici, ne? Da, ako pogledate ti desni jedan znanstveni rad, ja sam prije 3 godine predvidio Alternative for Deutschland. Možete slobodno pogledati na internetu, to je jedan od citiranih razloga ispod polja sad trenutno. Vi se možete postaviti prema tome ono koliko je vaša razmjena snaga. Mi znamo koliko smo mi zastupljeni u Europskom parlamentu, znači ni 2%. Kao predsjednik, ja sam rekao i u predsjedničkoj kampanji, neću ulaziti u nikakav populizam, ni po cijenu glasova. I to sam jasno naglasio svima, jer upravo 30 godina populizma u Hrvatskoj nam se dovelo do ovakve situacije. Dalje, pitanje je što je uopće populizam? Znači, definicija populizma, sad da ne ulazim tu u predavanje, inače ja to predajem, to je postavljanje u principu naroda između i raditi distinkciju između naroda i nekih elita. Da li su te elite koje su koruptivne nastale po bogatstvu ili po politici, to nije bitno. Ono na čeg ću se ja zalagati, to je paradigma prošlog stoljeća, to je nastalo krajem 19. stoljeća. Jer u takvoj paradigmi populizma populus narod slijedi svoj vođu, ispričavam se populisti. Ja sam ovdje da predstavljam građansku Hrvatsku, kao što ste me pitali za kogu ću reći da glasaju. Ja hoću da građani misle svojom glavom i da ocijene koje je najbolje za njih. Stječe se dojam u vanjskoj politici u Hrvatskoj, da se vratimo na tu temu, da je naša predsjednica puno bliže Trumpu nego Europskoj uniji. Imate li vi takav dojam i što vi mislite o tome? Dobro, to je sad specifična tema, ja sam bio u Americi tamo i tako ja znam malo više o politici. Bez dobro što je ona bila u diplomaciji, Amerika je dosta šira tema. Pa ne znam, nisam dobio taj dojam, da li je bliže Americi ili Europskoj uniji. Nisam baš toliko ni pratio, jer mi nije bila interesantna. I nisam se slagao sa dosta njenih politika, ali kao što sam rekao, treba se pogledati u tom trenutku što je optivno za hrvatski narod. Mi smo tu mala zemlja, gledajte, ako će gledati jednu stvar, čisto prošle godišnje 24% svjetskog BDP-a vam je Amerika. 15% svjetskog BDP-a vam je Kina, znači u nas čini skoro 40%. Jasno je da između prepucavanja Kine i Amerike u tom vanjsko-trgovinskom ratku, gdje imaju 40% svjetskog BDP-a, jasno da će mi ispast kao kolateralne žrtve. Ali ono što je poanta Hrvatske, mi smo mala zemlja, 4 milijuna stanovnika. Mi bi morali moći reforme raditi svake 2 godine. Mi ozbiljnih ni političkih ni ekonomskih reformi nismo napravili već 20 godina. Recite mi, zadnja ozbiljna reforma je bila reforma mirovinskog stupa. I to nije došlo od Hrvatske, to je došla Svjetska banka nas pritisla da moramo reformirati. Znači opet nije došlo od nas, nego je došlo egzogeno izvana. Znači mi se ne mijenjamo čisto darvinistički. Pogledajte Grčku. Grčka je bila koljevka naprednog razmišljanja i demokracije. Ona je propala. Zašto? Zemlja koja je dala Sokrata, Platona i Aristotela. Zašto? Jer se nisu prilagođavali. Globalna ekonomija je darvinizam, mi se ne prilagođavamo što smo pokazali i zato su nas i Rumunjska i Bugarska prestigle. I ako se dalje ne budemo prilagođavali, mislim da nam se jako loše postoji. Dolazi nova recesija, nova kriza i ako sljedeći sastav vlade ne napravi ozbiljne reforme, neće biti pitanje gdje si bio 1991. Biće biti bitno pitanje gdje si bio 2019. Jer i mi dalje se bavimo ustašama i partizanima, problemima naših djedova, a ne bavimo se problemima naše djece. Kako će oni imati zdravstvo, kako će oni imati školovanje. S tim ću se ja baviti i uopće tu retoriku kad me pitaju za dom spremni te sve priče, ja sam već dao svoje stavove oko toga, to uopće dao se naput stavove i davat ću ljudima sliku hrvatske budućnosti, a ne hrvatske budućnosti. I to će biti moja glavna tema kroz cijelu kampanju. Ok, ali ja vas moram pitati, s obzirom da je hrvatsko društvo prilično podijeljeno oko toga, vi morate biti nekakav faktor ako postanete predsjednik. Pa sam vam to sam vas htio pitati, kako ćete se vi postaviti prema temama i Drugog svjetskog rata? Hoćete li kao predsjednik odlaziti na Bleiburg i Jasenovac, recimo? Iskreno, treba se otići da se oda počast žrtvama bilo kojeg totalitarističkog režima. Ali poanta je što se koristilo ovih zadnjih godina, da se to samo koristilo za dnevno političke obračune, što je sramotno. Znači sigurno kad i odem zapali svijeću ili položiti vijenac, bit će zbog žrtvi, a ne da bi prodavao svoje političke floskule. Ali otići ćete i u Bleiburg i na Jasenovac? Na Bleiburg nisam siguran. A na Jasenovac hoćete? Hvala.